Pred tribunalom bez straha. Što sve stoji iza tog naslova, što bi trebalo se kriti iza tog naslova. Razmatrat ćemo zajedno o grijehu, stvarnosti grijeha, grešnosti u našim ljudskim životima, o kajanju, o krivnji, o mogućnosti izlaza iz pojedinih grešnih situacija općenito, a htio bih sve to temeljiti na jednom zornom primjeru iz Svetoga pisma. Vjerujem da ste već o tome i razmatrali, odnosno da ste dosta toga o tome već čuli. 11. i 12. poglavlje druge knjige o Samuelu. Davidov grijeh s Batšebom. Ako po etapama razmatramo pojedine dijelove toga opisa, cijele te priče koja kreće vrlo romantično, dobro znamo, onda uviđamo točne etape upadanja u grijeh, stvaranja vrtloga grijeha, grešnih situacija, koliko i kakvu ulogu igra laž, nekakve smicalice, Davidovo lukavstvo i sve to primjenjujemo na naš život, na naš duhovni hod koji nije svaki puta tako ispravan i po ravnom putu. Druga Samuelova knjiga opisuje Davidov pad. Ta priča, kako rekoh, je vrlo romantično kreće, ali je literarno majstorstvo, mogli bismo reći, remek djelo psihološke analize grijeha i grešnika. Znamo kako je David postao veliki kralj čitavoga Izraela, pobjedio je sve unutarnje i vanjske neprijatelje. Upravo protiv Amonaca David vodi rat i njegova vojska je pred pobjedom. Narod slavi Davida kao pravog svoga oca, svi ga vole, svi ga poštuju i ponose se njime i smatraju da je čestit, dobar, pošten, mudar i religiozan. On je na vrhuncu svoje moći i vlasti i upravo je to Davidu udarilo u glavu. 11. poglavlje započinje ovako. Jednoga dana predvečer usta David sa svoje postelje i prošeta se po krovu svoje palače. Tu počinje sve. Poslije dugog popodnevnog izležavanja, on se odluči prošetati po krovu svoje palače, kao da je znao što će, odnosno koga će ugledati. Ovaj biblijski tekst s jedne strane želi nam naznačiti to da je čovjek najbliže ropstvu grijeha kada je njegov svakodnevni posao narušen, kada su moje svakodnevne obveze, moja svakodnevna rutina narušena. S druge strane, da je narušavanje odnosa prema svakodnevnim obvezama već posljedica blizine grijeha. Kad čovjek nije pod grijehom, vjerujem da dijelimo to iskustvo, njegov je svakodnevni život uređen i uredan, a kad nas zahvati grijeh, više ne radimo ono što inače činimo ili ako i činimo, to radimo vrlo loše. Svatko to može opaziti sam na sebi. Opazi David s krova ženu gdje se kupa. Ta žena bijaše izvanredno lijepa. Prizor je vrlo zavodljiv. Žena je muškim očima vrlo privlačna. Tako je bilo to i kod Davida. David je time pogođen, svladan, promijenio se i poželio tu ženu. Stoga i pita, čija je ta žena? Rekoše mu da je to Batšeba, žena Urije Hetita, njegova najboljega ratnika. Grijeh se nije dogodio tek onda kad je David pozvao Batšebu k sebi i legao s njom. Možda je bilo zgodno pročitati ta dva poglavlja, ali evo, samo bih istaknuo pojedine dijelove iz toga. Kako rekao, grijeh se nije dogodio u tom trenutku isključivo kada je David legao s tom ženom. Dogodio se već puno prije, onda kad ju je David s požudom pogledao. A sve je počelo onda kad je on odlučio malo prošetati se da vidi hoće li naći
svom oku nešto zamamljivo. Često smatramo grijehom mi u svojoj svakodnevici, u svom duhovnom životu sam čin grijeha. Ne mislimo da se on rađa puno prije u našem srcu, puno prije u našoj duši i sam čin, odnosno riječ ili nekakvo djelo ili maštanje je već manifestacija onoga što je u našim srcima davno prije začeto. David posla glasnika po nju, veli Sveto pismo i iznosi Davidovu prljavost. Kad je došla, leže on s njom. Zatim se ona vrati svojoj kući. Žena zatrudnje te poruči Davidu, trudna sam. Kako Bog zapravo vidi ono što se događa između Davida i Batšebe? Kada je David legao s Batšebom, nije u tom trenutku počinio najveći grijeh. Nije cijeli grijeh u tome što je bio s tuđom ženom. Zlo je otpočelo znatno prije i širit će se znatno poslije. Stvorit će se jedan cijeli vrtlog grijeha. U taj grijeh, u taj vrtlog ući će i nedužne osobe. Oni koji uopće nemaju na izgled nikakav doticaj s Davidovim grijehom. Gledajući sa svojega krova ženu koja se kupa, David tada na početku uopće nije ni mislio da će ga odlazak u krevet s Batšebom odvesti tako daleko. Nije to u konačnici ni htio, ali kad grijeh kao sila jednom zahvati dušu, kaže nam ovaj tekst, onda on ide sve dalje i dalje. Kad samo jednom u nas bilo koji grijeh uđe ili kad se nađemo u njegovoj mreži, na koncu se vrlo brzo nađemo zarobljeni mnogim drugim grijesima. Jedan grijeh kao da povlači za sobom drugi. Okosnica često naše vlastite grešnosti, grešnog osjećaja, zna biti, dobro znamo, s područja 6. Božje zapovjedi. Naposlije tu kad čovjek krene nizbrdo, kao da mnoge stvari, mnoga područja njegova života kreću u propast. Grijesi nas okružuju kao mreža i guše našu slobodu. Što čini David nakon trudnoće, nakon očitovanja njegova grijeha? Želi prikriti posljedice svojega grijeha. Prva vijest o grijehu dobiva samo tu vijest, sama priznaje Batšeba, trudna sam. Prva vijest grijeha potreba je da ga se sakrije. Samo promotrimo naše vlastite živote. Time što sakrivamo vlastite grijehe, što ih ne želimo priznati, što ne želimo stati pred vlastitu istinu i reći da, ja sam to i to učinio, sam grijeh se produbljuje. Svijet u kojem živimo, nažalost, a veoma često i odnosi u crkvi, naginju isticanju uvijek samo jedne strane. One dobre, kada je u pitanju, odnosno kada je u interesu predstaviti sebe i svoje, ili one loše kada govorimo o svojim protivnicima. Uvijek smo nekako jednolični. Kad predstavljam sebe i svoje, želim predstaviti sebe, odnosno nas, u najboljem svjetlu. A kada trebam posvjedočiti o drugome, onda sam tu uvijek škrt u lijepim riječima. Isto je to i u društvu, ali nažalost i u crkvi. Blizina se Božjega pogleda sluti, međutim tamo gdje nadvladavamo takve podjele i počnemo opažati loše strane na sebi i svojima i gdje se usudimo od svojih protivnika ne napraviti karikaturu loših strana, nego opažati i njihove dobre strane. David želi spasiti brak Urije Hetita i njegove žene Batšebe. Zaista želi zaštititi Uriju, sebe i Batšebu od muke koja bi nastala zbog začetog djeteta.
želi stvoriti privid dobra. No privid dobra ne može se stvoriti jer na to ne pristaje netko tko nije pod grijehom, a to je Urija. I zato što neće pristati, Uriju će to koštati glave i života. Jer nije htio pristati na Davidovo lukavstvo kako bi priznao da je dijete njegovo. Davidove naizgled dobre nakane ne uspijevaju, jer dolaze iz zla srca. Sila zla već ga je zahvatila. Znamo iz priče kako Urija postaje glasonoša svoje smrti, a sve zato što nije htio pristati na grijeh, i znamo kako završava njegov život. Što zapravo David želi? Želi sebe zaštititi od zlih glasova, želi sakriti svoj grijeh. Dok je u čovjeku grijeh, čini mu se najvažnijim da se ne sazna za njegove grijehe. Na početku je grijeh možda malen. Netko jednom spava s tuđom ženom, na izgled malen, jednostavan grijeh. Odjednom je taj grijeh, da bi ga se sakrilo, ima veliku potrebu za drugim grijesima. I sami znamo da grijeh kad god nas zahvati, instinktivno od nas traži da ga sakrijemo, da ga nekako opravdamo, da nađemo olakotne okolnosti. Ne želimo da se govori o našim grijesima, o našim slabostima i manama. Jedan jedini grijeh koji nisam u stanju priznati zahtijeva silnu ljudsku snagu da ga se sakrije. Govorimo o jednom grijehu koji zahtijeva to, a nikad nemamo samo jedan grijeh. Grijeh je najprije zamaman i privlačan, obećava, grijeh zavodi. Kad se dogodi, onda hoće da ga prešutim. Tako me još snažnije obuhvaća i oduzima mi slobodu. Ako šutim o svome grijehu, nisam slobodan, no sa šutnjom trpi i tijelo. Kaže psalam na jednom mjestu, kosti mi klonuše. Nevidljiv grijeh, krivnja, koju nitko ne može vidjeti izvana, djeluje isto tako i na moje tijelo, uništava zdravlje. I mi iz vlastitog iskustva možemo to zaključiti, odnosno posvjedočiti, da kad čovjek nosi tešku krivnju u svojoj nutrini, kada nosi težak grijeh u sebi i ne može smoći snage da ga prizna, svlada ga nekakav umor, onaj umor kad ti se ništa ne da, kad ti ništa ne ide od ruke. To je teret skrivenoga grijeha. A teret skrivenoga grijeha sprema put i fizičkoj bolesti. No priča o Davidu ovdje nestaje. Bog želi osloboditi svakoga, tako i Davida, od njegova grijeha. Jahve Davidu šalje proroka Natana, koji mu ukazuje na njegov grijeh. Natan mu priča priču i pušta ga da on sam prosudi i uvidi svoje zlo djelo. Kada netko drugi donosi sud o mojem grijehu, najčešće kakav stav zauzimam? Obrambeni, želim se opravdati, opravdavam sve svoje postupke. Kad ja međutim uvidim svoje zlo, tek onda sam spreman mijenjati sebe. Otkriće svojega vlastitoga zla je ujedno prvi korak prema kajanju. Svijest o grijehu bez kajanja vodi u prkosno opravdavanje grijeha. Kajanje kao spoznaja grijeha vodi u otvaranje srca i molitvu za oproštenje. No, pravilo u ljudskom ponašanju jest da nekom tko je zahvaćen zlom, to će isto zlo koje je sam činio biti najnepodnošljivije u drugome. Ja imam nekakvu manu, činim nekakvo zlo uzastopno, možda sam nekakav recidiv i često se vraćam u jedan te isti grijeh. Najviše ću uočiti kod drugoga taj isti grijeh ako uvidim da i on to čini. I zbog toga ću mu prigovarati, zbog toga ću ga ogovarati. Čovjek je najoštriji prema onomu tko mu najviše sliči po grijehu. Zašto? Zato što je bijes na tuđi grijeh
jedan od načina skrivanja vlastitoga zla. No bijest na nekoga drugoga razotkriva čovjeka sama. Valja samo znati čitati ljudske reakcije. Mi sami ne želimo vidjeti svoje grijehe, pa hoćemo da ih ni ljudi ne vide. A to najbolje činimo ako pokažemo prstom na drugoga. To se dogodilo Davidu i to se događa svakome čovjeku. U crkvi, u samostanima, u medijima, u obitelji, svagdje se jedno te isto događa. Imam nekakav grijeh, borim se nečim, možda se i ne borim, ali evo prikrivam nekakvu grešnu stvarnost u mome životu, ali uočim kod svoga brata, kod svoje sestre, taj isti grijeh, uprijeću prstom i isticati, napraviti karikaturu od njegove loše strane. Uvijek tražimo krivca da prikrijemo sami sebe. Na drugom mjestu znamo da, odnosno u drugom slučaju znamo da nije dobro da netko bude primjerice ovisnik, na tragu rečenoga, da pije, da tlači druge, da laže, da živi neuredno, promiskuitetno. Mi za drugoga jako dobro znamo da nije dobro da se tako ponaša, da tako živi, da tako misli i govori, a za sebe to često ne vidimo. Da bismo to vidjeli, i nama je potreban prorok. Potreban nam je jedan Natan koji će nam ukazati na to što činimo. Potrebna nam je Božja prisutnost da uopće otvorimo oči. Dobro je imati u kontekstu rečenoga zaista proroka u svome društvu. Taj prorok može biti moj prijatelj, kojem se povjeravam, pred kim sam otvoren, pod navodnicima, pred kim sam gol, koji vidi sve moje mane, loše i dobre strane i koji će mi u određenom trenutku znati ispričati priču, znati me suočiti mene sa samim sobom, sa svojom stvarnošću, sa svojom istinom u konačnici. Što mi činimo kad nam netko, čovjek ili Božja riječ pokaže prstom na naš grijeh? Pravdamo se. Kažemo da to nije tako težak grijeh i drugi ga čine. Tražimo razloge zašto smo to nešto učinili. To svi tako čine. Nije to, ne doživljavam tu stvarnost, taj neki čin, misao ili riječ kao grijeh. Tada David reče Natanu, sagriješio sam protiv Jahve. Ovo je ključna rečenica. David ne kaže da je pogriješio protiv Batšebe, ne kaže da je sagriješio protiv sebe ili pak protiv Urije, ne kaže da je učinio grijeh tek tako, nego vrlo konkretno u trenutku spoznaje grijeha David kaže da je sagriješio protiv živoga Boga. Sagriješio je protiv Jahve. U trenutku susreta s Bogom čovjek se susreće i sa svojim vlastitim zlom. Kada stanem pred Boga, onda stojim pred njim onakav kakav jesam. Ako i Bogu lažem, ako se i pred Bogom skrivam, ako pred Bogom imam nekakve maske, onda sam zaista teško poremećen slučaj. Pred Boga stojim u svojoj istini. Trenutak susreta s Bogom, trenutak je spoznaje grijeha. Bog se pojavljuje kao glas koji ne odobrava grijeh i ne dopušta da nevine žrtve nestanu u mraku povijesti i u mraku zaborava. Bog je uvijek na strani onih koje mi svojim grijehom učinimo svojim žrtvama. Koga ja činim žrtvom svojih grijeha? Samo si ispitajmo svoju vlastitu savjest na svim područjima našega života. Tko je žrtva mojega grijeha, moje grešne stvarnosti? Iskreno priznanje je prvi korak u spoznaji grijeha. Kad se dogodi
da ljudi svoje kršćanstvo, svoj duhovni život, nazovi duhovni život, desetljećima žive, izbjegavajući ozbiljan susret sa samim sobom i sa svojim grijesima. Odlaze na ispovjed, ali ni u njoj se ništa posebno ne događa. Ispovjedi su uvijek iste. Grijesi koji nikada nisu izrečeni niti imenovani, a koji stvaraju istinsku težinu, ostaju tako i dalje u mraku šutnje. Nepoznati i neizrečeni i dalje stvaraju težinu. Kad se dogodi da čovjek iz osjećaja srama ne može imenovati grijeh, pa se onda služi raznim jezičnim smicalicama da ga ne kaže, a da ga nekako opet uvrsti u ispovjed. Smicalica može biti uspješna u određenom trenutku, ali rezultat je itekako porazan. Lako je sebe imenovati na nekakav opći način da smo grešni, nekakvim općim govorom, svi smo mi slabi ljudi, činimo nekakve grijehe, ali najteže je imenovati svoj grijeh i potpuno ga sagledati, iskrenim srcem. Bog, međutim, hoće iskreno srce, kako kaže i Davidov psalam, evo ti ljubiš srce iskreno. I prešli smo nekako na područje priznavanja grijeha, na sakrament pomirenja, na sakrament ispovjedi. Uvijek vrlo konkretno i jasno izreći ono što je u našoj nutrini. Ako se poslužimo nekakvim govorom koji nije jasan, tada nismo zapravo ništa napravili. Grijeh i dalje ostaje neizrečen, prikriven. Nisam sam sebi priznao, nisam smogao možda snage s jedne strane da sam sebi priznam svoje grijehe, pa čak i svoje propuste. I iskoristio sam nekakve riječi u ispovjedaonici i sve je dobro prošlo. Svećenik je možda shvatio, možda i nije. Ako je htio, onda je shvatio. Ako je nije, možda me nešto pitao, opet sam se malo nekako i izvukao iz konkretne priče, dobio sam pokoru i odrješenje i nastavljam po starom. Postoji jako velika razlika između ljudi koji su katkada nekomu izrekli svoje promašaje i oni koji nikada ni sa kim nisu razgovarali o svojim pogreškama. Čovjek može na samome sebi fizički opaziti olakšanje kada riječju izrekne svoje grijehe. To je teško. Teško je sebe optužiti. U tome i tome sam posustao. To i to sam počinio. Posebno kada je riječ o krupnim stvarima i kada one od nas traže da preuzmemo i odgovornost, ali i posljedice naših grijeha. No, to je korak koji treba napraviti. Grijeh nas tjera da ga prešutimo. On tako nastavlja zauzimanjem naših duhovnih snaga. Izlaz je iz takvoga ropstva težak s jedne strane, ali opet s druge strane je vrlo jednostavan. To je ispovjed, odnosno priznanje. Priznaću sebe grešnim. Ima onih ljudi koji svoju krivnju žele riješiti na nekakav drugi način. Pokušavaju to riješiti, zataškati osjećaj grešnosti, krivnje nekakvim ovisnostima. Ljudi postaju ovisni o hrani, odnosno o piću, ili, primjerice o kocki, ili pak opet s druge strane postaju ovisnici o radu. Dan i noć rade, radoholičari su. Dan i noć rade, slikovito rečeno, samo da zaborave na neku svoju stvarnost pred koju ne žele oni sami stati. Ima oni koji odlaze psihijatru. Ima oni koji danima, mjesecima, pa čak i godinama razgovaraju s prijateljima o sebi i svojem životu. Rješavaju gomilom riječi nešto što se ne može riješiti ni na kakav drugi način, nego isključivo priznanjem
kajanjem i praštanjem. To je ono što ispovjed nudi. Kajanje je spoznaja počinjenoga zla. Kajanje je žaljenje zbog toga. Ono je važan korak na putu priznanja vlastitoga grijeha. Dobro je postaviti sebi pitanje svaki puta kada odlazim na svetu ispovjed, kada činim ispit savjesti, kajem li se zbog svojih grijeha? Govorim li svoje grijehe zato jer znam da trebam reći, jer objektivno znam da je to i to zlo, ili odlazim na ispovjed zato što zaista žalim zbog počinjenoga grijeha. Zaista mi je žao što sam učinio nekakvo zlo djelo, što sam izrekao tu i tu riječ, što sam drugoga povrijedio, što sam povrijedio čistoću koju mi je Bog iskonski, izvorno darovao. Kajanje. Evo, vrlo važno za cjelovitost ispovjedi. Opet i kod priznanja je grijeha je isto važna cjelovitost. Reći onako kako je. Ako si to i to učinio, pa budi sad frajer pa priznaj onako kako to jest. Nemoj se poslužiti nekakvim riječima da onda svećenik mora opet tamo ispovjedi nešto ispitivati, pa onda ispada da svećenike zanima, evo, ja vjerujem da nijednog svećenika ne zanima tuđi grijeh, već želi dovesti pokornika do toga da sam uvidi da je nešto što je počinio grešno. I da je to grijeh koji ponajprije razara mene u mojoj nutrini, razara i one koji nisu uključeni u moj grijeh. Moj grijeh i moja grešnost djeluje na moju okolinu. Isto tako i svetost. Moja nastojanja oko svetoga života isijavaju i prema drugima. I drugi uživaju u tome ako nastojim sveto živjeti. Ali isto tako i druge razara to ako živim grešno. Pogledajmo samo svoje obitelji, bilo da imamo ulogu supruga, supruge ili pak samo djeteta, brata, sestre. Samo ako je jedan član u nekakvom grijehu, bilo da se radi o nekakvoj ovisnosti ili ako prakticira nešto grešno u svome životu i od toga ne odustaje, postaje recidiv, često se ponavlja, ne želi se uhvatiti u koštac s tim, i obitelj će se razoriti. Razorit će se i moj krug prijatelja i oni će uvidjeti da nešto nije u redu. Ne daj Bože da krenu oni nekakvim zlim putem. Kajanje je spoznaja počinjenoga zla i žaljenje zbog toga. Ono je važan korak na putu spoznaje vlastitog grijeha. Spoznaja se događa u trenutku kajanja. Kad stanem pred Boga, spoznam što sam učinio, kajem se i reknem žao mi je zbog toga. Ispovjed nije nekakva formalna stvar. Ispovjed je skidanje tereta grijeha s našega života. Stvarno skidanje stvarnoga tereta. Grijeh nije nekakav fiktivni teret. Ono je stvarni teret na našoj duši. To je katkada i tjelesno osjetljivo. Gotovo da je i mjerljivo. Kao što mogu u svojoj duši mjeriti jesam li radostan ili sam žalostan, isto tako mogu mjeriti jesam li pod teretom krivnje ili sam oslobođen krivnje. I to mi je čak prilično i jednostavno. Ispovjed je sveti događaj pomirenja. Ona je zbog toga i veoma snažno iskustvo vjere. U trenutku dok priznajemo, Bog nam oprašta. U trenutku dok izričemo grijeh i krivnju, ona nestaje. Ali opet, ako izreknem iskreno, stvarno, realno i jasno. Zasigurno nitko od nas ne želi dio grijeha zadržati kod sebe. Kada se odvažim na to da ću se otići ispovijedati, da ću otići
kako mi to znamo reći, olakšati svoju dušu. Ne radi se isključivo o tome, bio bi prebanalan govor ako bi govorili samo o tome da ću se olakšati, nego se događa zaista stvarni događaj pomirenja između mene i Boga, Boga i mene, ali isto tako između mene i moje obitelji, mojih bližnjih. Zato nikad nemojmo prepustiti to da svećenik prosudi je li nešto grijeh ili nije. Ako stojim pred svojom vlastitom istinom, ako sam zaista napravio kvalitetan ispit savjesti, onda uviđam u svom životu što je grijeh, a što nije. A ne da sad izreknem svećeniku nešto što mi se dogodilo sa nekakvim pitanjem, je li to, sad ne znam je li to grijeh ili nije, ali ću reći. Ti se optužuješ i u konačnici ti si prvi sudac samome sebi. Nije svećenik ima ulogu suca u ime Isusa Krista, isto tako i ulogu oca u ispovjedaonici, ali ti si prvi koji samog sebe optužuješ. U trenutku dok izričem grijeh i krivnju, ona nestaje. Bog ne računa više na grijeh. Računa isključivo sa mnom. To je kada iznimno snažno vjerničko iskustvo susreta s Bogom. I nakon ispovjedi možemo reći, kao što je to rekao i David, blago onomu komu je grijeh otpušten. Amen.